Toni Tomas, tri dana smo u Čeljabinsku, poprište 25. svjetskog seniorskog prvenstva, 12 natjecatelja, jučer je odrađen ždrijeb, možete malo prokomentirati. Pa evo, možemo kazati da ovaj put ždrijebna nije baš bio najnaklonjeniji, ali kako se ono kaže, na muci se poznaju junaci, imamo dosta jake zemlje s kojima ćemo se sučeliti, ali ipak radi se o svjetskom prvenstvu gdje nastupa 140 zemalja, je bio 1000 sportaša, tako da svako želi osvojiti medalju i napraviti neki rezultat, mora pobijediti nekog od favorita. Volili bi da je ždrijeb bio malo bolje, međutim, tako kako je, mi ćemo dati sve od sebe da ponovimo ove prijašnje uspjehe na svim prijašnjim svjetskim prvenstvima. Utorak, prvog dana prvenstva, otvara Mateja Kunović, u srijedu nastupaju Lucija Zaninović i Toni Kanajet. Mateja Kunović na zadnjem svjetskom prvenstvu izgubila je za medalju. Na europskom prvenstvu prošle godine osvojila je treće mjesto. Šta kazati od njoj, mlada sportašica koja napreduje. Evo, nadamo se da će sutra na natjecanju biti jednako kvalitetna kao i prethodne dvije godine na europskom i na svjetskom prvenstvu. Tako da ostaje da vidimo. Prvu borbu boli se protiv Koreje. Koreja je u ženskoj konkurenciji najbolja svjetska u skinu, najbolja svjetska reprezentacija. Međutim, kao što znate, na zadnjem europskom prvenstvu mi smo bili europski prvaci, tako da eto i mi sami sebi dajemo određene šanse i smatramo da Mateja može dosta toga pružiti u toj borbi. Što se tiče Lucije Zaninović i Tonija Kanajeta, Toni Kanajet je jedan mladi sportaš, čije je ovo prvo svjetsko prvenstvo, nemamo neka velika očekivanja od njega, želimo da skupi iskustvo za predstojeća natjecanja koje dolaze, dok Lucija Zaninović je jedna od najboljih hrvatskih tekvondoistica u ovom trenutku, najbolja prva na rang listi. Imala je, ajmo reći, jednu malu nezgodu u ždrijebu. Wu Jingyu, najtrofejnija tekvondoašica na olimpijskim igrama, olimpijska pobjednica iz Pekinga, iz Londona, nije se borila dvije godine i evo sad nakon dvije godine se vraća i ako Lucija pobjedi i ako Kineskina pobjedi, oni će se sučeliti već među 16 najboljih. Lucija je dva puta se borila sa njom, dva puta je izgubila na olimpijskim igrama i na svjetskom prvenstvu 2011. Mi ćemo sve učiniti da ovaj put iznenadimo Kineskinju.